U Hrvatskoj je u tijeku veliki investicijski ciklus u cestovnu infrastrukturu, rekao je ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković na Kongresu Hrvatskog društva za ceste u Opatiji, ističući tekuće investicije vrijedne 20 milijardi kuna. Činjenica je da se događaju velike investicije, ne samo u cestarskom sektoru, nego u čitavoj prometnoj infrastrukturi. Negdje oko preko 20 milijardi kuna danas ulažemo u prometnu infrastrukturu. Veći dio tih projekata je u cestovnom sektoru, od Pelješkog mosta, pristupnih cesta, obilaznice Omiša, jeli, što se tiče Dalmacije, pa naravno ceste D403, ceste prema Bjelovaru, svih brzih cesta itd. Ministar Butković naveo je i kada možemo očekivati radove na Istarskom ipsilonu te gradnju druge cijevi tunela Učka. Druga B1 faza se radi, znači ovih 28 km od tunela Učke do Pazina, i mi ćemo negdje u 2020. u ljetu otvoriti prvih 13 km. Druga B2 faza, koja uključuje tunel Učku i završetak do Matulja, to je nešto što sada dogovaramo odnosno u fazi smo razgovora i pregovora sa koncesionarom. Projekt je vrijedan preko 200 milijuna eura, a radovi će se, kaže Butković, izvoditi u fazama.